ako narod želi da se mijenja Ustav, e onda to pitanje mora doći na referendum pa će narod reći da je, je li za to ili protiv toga. Međutim, jednu stvar koju vi ne možete razumjeti, ova dva referenduma koja su se upravo odigrala, za koje su prikupljeni potpisi, to je dovoljan broj potpisa, to su radili volonteri. Znači, to su referendumi koji nisu plaćeni, nego su radili tisuće volontera i to je ono što vi ne možete spriječiti bez obzira na vaše pokušaje, odnosno kroz bilo koji zakon. Vrijeme. Ali moram evo priznati da me oduševio zapravo govor kolege Bauka i zapravo ona iskrenost kako Vlada Republike Hrvatske, trenutna Vlada Republike Hrvatske mu izgleda simpatična u onom trenutku kad u ime obitelji napada Vladu. S druge strane isto je lijepo čuti i kolegu Borića s druge strane kako se slaže s kolegom Baukom. Meni je ovo bratstvo jedinstvo, nazovi ljevice, nazovi desnice, zapravo fantastično. Tako da samo naprijed. I ovdje bih ipak naglasio da je upravo ovaj zakon koji se donosi je gotovo istovjetan onome što je SDP predlagao, tako da ja i očekujem da će kolege i kolegice iz SDP-a podržati HDZ-ov zakon i pogotovo što su bili istomišljenici po pitanju referenduma. Kada su bile referendumske inicijative i kolega Bauk i Istina o Istanbulskoj i Narod odlučuje, gdje su bili skupljani glasovi i skupljeno ih je prema nama dovoljno glasova, i HDZ i SDP su stali zajedno, znači, i osporili su, prvo su bili protiv inicijativa, kasnije su osporili i izborni rezultat, kao što ste vi kolega Bauk pokušali napraviti i sa referendumom U ime obitelji, gdje sam ja bio čak i županijski koordinator, gdje sam tjednima naporno radio da ostvarimo da zajednica muškarca i žene bude brak, a ništa drugo osim toga. Dakle, u čemu je problem, znači, ovim kriterijima? Politici. Politika, kao što ste naglasili lijepo i vi, a i svi ostali, dobija novac od države, to su stvarno milijuni kuna, ako se ne varam 150 milijuna kuna se ovdje spominjalo, dok referendumske inicijative dobijaju nula kuna, odnosno ne dobijaju novac. E sada, gledati kroz isti zakon zapravo uopće referendumske inicijative i političke stranke, po meni nije prihvatljivo. Ja bih volio da se ovo riješi kroz neki drugi zakon, odnosno da se referendumske inicijative i njihovo financiranje razdvoji. I to u potpunosti. E sad, ono što predlagatelj očito ne može razumjeti, a to je da su ove inicijative skupile ovaj broj potpisa sa iznimno malo sredstava. Kad bi to HDZ ili SDP ili neka druga stranka krenuo skupljati potpise, trebali bi stotine tisuća kuna, milijuni kuna, pa bi trebali oni nazovi volonteri kojima se treba platiti, e, a ovdje su bili stvarni volonteri. Znači, stvarno tisuće i tisuće ljudi koji su uzimali godišnji odmor, koji su uzimali svoje slobodno vrijeme, darovali vrijeme da bi mogli volontirati i odraditi posao. Jedan trošak je bio zapravo zanemariv, to je bio trošak tiskanja knjiga, nešto reklamnog materijala koji je zanemariv. Tako da u cijeloj toj proceduri je najskuplje ono što i vi znate, a to su ljudi, a ljudi su ovdje besplatni. Tako koliko se god vi trudili kroz ovaj zakon smanjiti mogućnosti referendumskih inicijativa, nećete uspjeti jer su ljudi ona vrijednost koju vi zapravo ne možete smanjiti. Referendumi, bez obzira sviđalo se to nekome ili ne, su legitimni oblik izražavanja mijenja građana. I građani mogu mijenjati ustav svoje države, mogu mijenjati zakone svoje države, ako ih više od 50% na referendumu kaže da. I tu priča staje. Hrvatska ulazila u Europsku uniju, onda je kampanja za Europsku uniju bila financirana stranim novcem, sa stotinama milijuna kuna. Mi smo bili preplavljeni lecima, materijalima, radionicama, zastavama, balunima, onim sa zastavama Europske unije. Stotine milijuna kuna cijeli niz godina i puno prije početka samih pregovora, pristupnih pregovora sa Europskom unijom. A taj novac je dolazio odakle? Dolazio iz Europske unije, dolazio iz Njemačke, iz Francuske, odakle već, iz Brisela zapravo, jel? I to nije bio problem. Kad je neko drugi, ne meni, nego nekome, evo konkretno to je bilo vrijeme predsjednika Vlade Milanovića, platio kampanju za ulazak u Europsku uniju. A s druge strane, ne samo njega, i u vrijeme Sanadera, da se razumijemo, i on je bio veliki europejac i zagovaratelj Europske unije. A s druge strane, niste imali kampanju, nema novca, nema kampanje. I sada odjednom smo jako zabrinuti
Tko to može financirati referendume i kako će hrvatski narod glasovati, a s druge strane smo dopustili da netko iz Bruxellesa na nekontroliran način plasira stotine milijuna kuna ovdje i promijeni javno mnijenje građana. Nema dvostrukih mjerila, narod, hrvatski narod mora imati zadnju riječ i nemojte, molim vas, onemogućavati narod da odlučuje o svojoj sudbini, odnosno da može raditi referendume. Hvala lijepo.